Dobrodošli nazad u studio Uživo. Kako sam i najavila, moj prvi gost je Milorad Pupovac, predsjednik SDSS-a. Gospodine Pupovac, dobar dan i dobrodošli u program N1. Dobar dan. Evo, krećemo odmah s temom izbora, dakle, Zagrebačko-Ljubljanskog mitropolita Porfirija za patrijarha SPC-a. Vi ste sinoć napisali jednu podulju poruku na svom Facebook profilu vezano za taj izbor. Pozdravljate izbor Porfirija, jel tako? S velikom radošću pozdravljamo izbor mitropolita Zagrebačko-Ljubljanskog za patrijarha srpskoga, jer ono što je učinio u Hrvatskoj sa Srbima, ono što je učinio u odnosima između pravoslavnih i katolika, ono što je učinio on u hrvatskom društvu i hrvatskoj javnosti, je veliki zalog za to što bi mogao učiniti i u Srbiji, što bi mogao učiniti za ukupnu crkvu među pravoslavnim Srbima i srpskim narodom gdje god on živi na prostoru bivše Jugoslavije ili izvan toga prostora. Evo, mi ćemo istovremeno pratiti upravo tu proceduru ustoličenja, dakle, patrijarha za patrijarha dosadašnjeg mitropolita Zagrebačko-Ljubljanskog. Ovdje su došli i važni političari, tu je Aleksandar Vučić, tu je Milorad Dodik. Vjerujete li vi, gospodine Pupovac, da će ovim izborom, dakle, Porfirija doći do određenih možda i promjena u odnosu Hrvatske i Srbije? Sinoć smo čuli u intervju Zorana Milanovića koji kaže da to ne bi trebalo imati nikakav utjecaj, jer da su političari, predsjednici, premijeri, svjetovni dužnosnici, da tu ne bi crkva trebala imati nikakav utjecaj. No međutim, mislite li da tu može doći i do nekakvih promjena i na toj političkoj relaciji? Opće je poznato da je utjecaj katoličke crkve i utjecaj pravoslavne crkve u dva naroda, hrvatskome i srpskome, od velike važnosti. I neovisno o tome koliku političku moć mogli imati političari s jedne ili s druge strane, ta važnost se nigdje i nikada ne treba ignorirati. I u velikoj mjeri ovisi unapređenje ukupnih odnosa, ne samo religijskih, nego i kulturnih, društvenih, pa i političkih, kada su posrijedi Hrvati i Srbi, katolici i pravoslavni na prostoru bivše Jugoslavije. Tako da očekujemo da će mitropolit Porfirije, kao čovjek opredijeljen za dijalog, kao čovjek koji je ekumenizam prakticirao u Hrvatskoj, kao mitropolit Zagrebačko-Ljubljanski u Sloveniji, da će to nastaviti kao patrijarh srpski, ne samo prema katolicima, nego isto tako i prema drugim religijama, prije svega prema muslimanima, ali isto tako i prema trećoj religiji, a to je židovska. Dobro, zadržat ću se još kratko na predsjedniku Milanoviću. On kaže, kada sam čuo da je Porfirije izvučen iz šubare, šešira ili čega već, pomalo na jedan posprdan način. Riječ je o apostolskom ždrijebu. Naš reporter iz Beograda rekao je da je riječ o jednoj kompliciranoj proceduri izbora patrijarha. Što kažete na ovaj osvrt Milanovića, gdje on kaže, kad sam čuo da je izvučen iz šubare ili šešira, sve jedno čega već, ali rekao sam to je super. Je li malo to jedan onako banalni pristup izboru patrijarha? Ne želim ni na koji način doprinositi banalizaciji tog važnoga čina. Izbor se vrši na sljedeći način. Najprije članovi sabora Srpske pravoslavne crkve, episkopi sa pravom glasa, biraju trojicu. I ona trojica koja osvoje najveći broj glasova ulaze u finalni izbor, izbor ždrijebom, a to znači da se u Bibliju stavljaju tri koverte sa imenima trojice. U ovom slučaju to su bili mitropolit Zagrebačko-Ljubljanski Porfirije, episkop Bački Irinej i episkop Banjalučki Jefrem. Izvučen je od strane mladoga monaha iz manastira Sisojevac, upravo mitropolit Zagrebačko-Ljubljanski,
danas patrijarh srpski, gospodin Porfirije, naš prijatelj, čovjek uz čije ime ne bi trebalo vezivati nikoju od ovih tako slobodojezično ili slobodno riječničkih dosjetki kojima su neki ljudi skloni u svakim prilikama, pa i ovakvim. Da, dakle, uz te šešire i šubare, što kaže predsjednik Milanović. Evo, čuli smo iz izvještaja našeg reportera Petra Gajića. On kaže da je izbor Porfirija za patrijarha zapravo i po volji srpskih vlasti, odnosno Aleksandra Vučića. Slažete li se vi sa takvom ocjenom da će Vučić u novoizabranom, dakle, procedura je u tijeku, patrijarhu dobiti boljeg saveznika, pogotovo recimo kada je riječ o pitanju Kosova, nego što je to bilo prije? Pa izborom mitropolita Porfirija i dolaskom na tron Svetoga Save 46. patrijarha Srpske pravoslavne crkve, gospodina Porfirija, ja mislim da se otvara jedna nova stranica u životu Srpske pravoslavne crkve. I ta nova stranica je nova upravo zbog toga što je Porfirije čovjek koliko tradicionalan, toliko moderan, koliko monaški, toliko i svjetovni. Dakle, čovjek koji razumije probleme srpskog društva, koji razumije poziciju srpskog naroda u današnjem svijetu i koji razumije poziciju Srpske pravoslavne crkve u odnosu prema drugim crkvama. I on je sasvim sigurno čovjek koji će znati uspostaviti odnos između crkve i države na način koji će biti drugačiji nego što je bio do sada. Dobro, u svakom slučaju Porfirije je doista i u Hrvatskoj bio hvaljen i sami ste rekli zbog svega što je učinio. Međutim, postavlja se jedno pitanje. On je bio izuzetno dobrim odnosima sa sada pokojnim Amfilohijem Radovićem, koji je ipak bio prepoznat po nekim drugim stavovima, zastupao i neke ratno-huškačke ideje i velikosrpske ideje. Kako tumačite taj odnos sa Amfilohijem? Mislim da ga je čak bio pozvao i da drži misu u Jasenovcu, ako se ne varam. A to je sad već, što govorite, stvar unutrašnjih odnosa između episkopa Srpske pravoslavne crkve. Mitropolit Zagrebačko-Ljubljanski, sada patrijarh srpski, je zapravo učenik episkopa Bačkoga, gospodina Irineja, koji je dugo godina viđen kao neka vrsta druge strane teologije, druge strane crkvene filozofije od preminuloga mitropolita crnogorskoga Amfilohija Radovića. Tako da to što se tiče njihovih međusobnih odnosa, to sada doista ne bih diskutirao, samo želim ponoviti mitropolit Porfirije, odnosno patrijarh Porfirije zapravo dolazi iz druge vrste škole unutar Srpske pravoslavne crkve, ali je kao čovjek dijaloga često doprinosio tome da se te škole međusobno približe, a ne da se sukobljavaju. I to će sigurno ostati njegova filozofija i kao patrijarha i kao čovjeka na tronu patrijarha Srpske pravoslavne crkve, kako u vjerskim, tako i u društvenim pitanjima. Evo još jedno pitanje vezano za Porfirija, pa da zatvorimo tu temu. Smatrate li osobno da bi njegovim ustoličenjem se možda nešto moglo i promijeniti ili ubrzati ili na bilo koji drugi način pridonijeti u postupku kanonizacije, odnosno proglašavanja svetim Alojzija Stepinca? Može li se tako nešto dogoditi u mandatu pape Franje i u mandatu, dakle, sad novog patrijarha Srpske pravoslavne crkve? Može li tu doći do određenih promjena, odnosno do nekog utjecaja? Koji je vaš stav? Pa, što se tiče dijaloga između pravoslavnih i katolika, tu je patrijarh Porfirije u nečemu blizak ili sličan sa papom Franjom. Dakle, čovjek koji je sigurno
opredeljen za dijalog između katoličkih i pravoslavnih i katoličkih kršćana. On je sigurno opredeljen i da se rješavaju sporna pitanja, bolna pitanja u odnosima između dviju crkava i naroda koji pripadaju tim crkvama kao što su Hrvati i Srbi. A što se tiče konkretnog pitanja, to je nešto što ja prepuštam već godinama raspravi koja se vodi između Katoličke crkve i Srpske pravoslavne crkve pod pokroviteljstvom pape Franje, i neka taj razgovor ide u smjeru u kojem će biti najbolje da ide. Dobro, idemo sada na temu, budući da smo se malo dotakli predsjednika Milanovića i kroz izbor, dakle, novog patrijarha. Kratko zapravo, budući da je jučer bila ta godišnjica, prva godina mandata Zorana Milanovića, kako biste vi ocijenili tu prvu godinu? Je li Milanović ispunio vaša očekivanja? Je li vas možda u nečemu razočarao, iznenadio? Vidimo taj osebujan stil predsjednika s karakterom, često bombastične izjave, često prelazi taj Rubikon. Koja je vaša ocjena te prve godine? Pa, predsjednik Milanović je na različite načine unio određenu dinamiku u politički život Republike Hrvatske, ne samo svojim verbalnim doprinosima, nekad uspješnim, nekad manje uspješnim, nekad prihvatljivim, nekad manje prihvatljivim. Predsjednik Milanović se hvata u koštac sa nekim od teških i bolnih pitanja naše povijesti, mislim na hrvatsku povijest, na povijest hrvatsko-srpskih odnosa, na povijest Europe. I u tome pokazuje izrazitu hrabrost. S druge strane, predsjednik Milanović iznenađuje mnoge ljude na ljevici, iznenađuje mnoge ljude na desnici, zato što nije strogo centriran čovjek u političkom smislu te riječi, kao što je možda bio za vrijeme svojeg premijerskog mandata, pa su njegovi potezi ponekad takvi da izaziva simpatije lijeve strane, a ponekad donosi odluke ili šalje poruke kojima dobio simpatije desne scene. To je nešto što je novo za njega. I način na koji on to radi je i novo za političku scenu. Ono što je važno i što je možda najvažnije jeste da unatoč potencijalu za sukobljavanje sa vladom, ozbiljnije i dublje nego što ih je do sada bilo, izuzev krize koja je nastupila u jednom trenutku, zapravo ti odnosi su još uvijek takvi da se može govoriti o dinamičnoj, ponekad turbulentnoj, ali još uvijek kohabitaciji. Da, kada kažete da je u određenim stavovima i zalaganjima predsjednik Milanović hrabar, on je svakako u predsjedničkom mandatu odlučio reći izrazito ne pozdravu za dom spremni, zalaže se da se taj pozdrav u potpunosti zabrani. Dakle, govorimo o za dom spremni kada je riječ o amblemu HOS-a, dvije obljetnice je i u Okučanima i obljetnicu Maslenice napustio. Vi ga podržavate u tim nastojanjima da se taj za dom spremni zabrani. Jeste li o tome možda imali razgovore s premijerom Plenkovićem, budući da ste partner u HDZ-ovoj parlamentarnoj većini, i hoće li se u ovom mandatu nešto doista zakonski po pitanju tog za dom spremni kada je riječ i o tom amblemu HOS-a promijeniti? Razgovaramo sa različitim akterima unutar manjinskih zajednica koje su bile žrtve ustaškog režima za vrijeme Nezavisne države Hrvatske. Razgovaramo sa međunarodnim akterima kojima je stalo do toga da se to bolno mjesto u hrvatskoj, europskoj i svjetskoj povijesti zaliječi, i da ono što sprečava to zaliječivanje, a to je upotreba toga u javnom prostoru, veličanje ustaškog pokreta i ustaškog režima od pojedinih grupacija, da se tome u određenom, da se tome kaže ne. A što se tiče
drugih aspekata stvari koje su vezane uz pripadnike HOS-a, kada i u kojim situacijama ti znakovi, te odore mogu biti korištene. To je nešto o čemu treba razgovarati kada se bude raspravljalo o zakonu ili izmjenama zakona u kojima će se sankcionirati endemsko širenje toga pozdrava u različitim ceremonijalnim prilikama, u različitim sportskim natjecanjima, u različitim koncertnim ili u različitim porukama koje se javno ispisuju i koje dobivaju ljudi koji su, kao što ću ja dobiti, na primjer, nakon ovoga gostovanja u svoj inbox ili već negdje drugdje. Dakle, to treba jasno razlučiti od poštovanja stradanja ljudi koji su bili pripadnici HOS-ovih formacija, od sankcioniranja i distanciranja od toga pozdrava. Dobro, onda kako ja razumijem, vi nemate problem da taj pozdrav bude u amblemu HOS-a kada je riječ o komemoraciji žrtve, odnosno ljudi koji su se s tim amblemom borili u ratu i poginuli, budući da je takav stav zapravo bio i onog vijeća za suočavanje s prošlošću kojeg je bio osnovao, odnosno inicirao premijer Andrej Plenković. Znači, ako sam dobro shvatila iz vaših riječi, u tim situacijama bi to moglo ostati dozvoljeno, odnosno nemate problem s tim da samo u tim situacijama to bude? Ni u kojim privatnim situacijama nemam problem s tim, ni u kojim situacijama u kojima će se podavati pijetet prema žrtvama koji su poginuli, stradali ili se ispraćaju, ali nikako na službenim ceremonijama. Dakle, nikako... ne na obljetnicama tipa Maslenica, Okučani? Ne. Pogotovo ne tamo gdje takvih ljudi nije bilo. Sada jedan puta ih ima tamo gdje ih nije ni bilo. Sada jedan puta se pojavili ljudi kao HOS-ovci koji nisu bili HOS-ovci. Drugim rječima, to je poprimilo obilježja zapravo zagovora. To je ogrtanje šinjela Domovinskog rata da bi se promoviralo ustaštvo u Hrvatskoj. I to mi treba reći ne. Jednostavno i kratko. Da, dobro. Očito u tim situacijama, na tim obljetnicama se ti ljudi pojavljuju iz kaprica prema predsjedniku Milanoviću. Barem se tako stječe dojam, pogotovo nakon što je bio rekao da onu ploču sa imenima stradalih HOS-ovaca treba baciti kada je bila postavljena u Jasenovcu, također na jedan zapravo potpuno neprimjeren način. Postavljena ploča u Jasenovcu neprimjereno potpuno, a onda i ta izjava Milanovića da je baš samo tako treba baciti. Mislite li da se to radi da bi se provociralo Milanovića, dakle da ljudi dolaze s tim amblemima HOS-a na te obljetnice, znajući da će Milanović tako reagirati? To je, ne znam od kojih razloga oni dolaze. Dolazili su i prije. Dolaze i na mjesta na koja predsjednik Milanović ne dolazi. U svakom slučaju, pločama te vrste u Jasenovcu ili bilo kojem drugom sličnom mjestu ne može biti mjesta. Službene upotrebi toga ne može biti mjesta. Prema tome, javnoj upotrebi toga ne može biti mjesta. I to mora biti jasno osviješteno i s time će se nastaviti baviti predstavnici naroda žrtava. I siguran sam da će uskoro biti organiziran sastanak na tu temu kakav je bio organiziran prije nekoliko tjedana u židovskoj općini u Zagrebu. Da, jer se krenulo i sa tom inicijativom, dakle, da se ide na zabranu tog pozdrava i da to dođe u Sabor i da se oko toga postigne neki dogovor, jel' tako? Tako je. Dobro, gospodine Pupovac, evo pred kraj razgovora idemo malo i na temu obnove Banije. Vlada je jučer usvojila program mjera kojim bi se trebala ubrzati i pojednostaviti procedura obnove. Polažete li nade u taj program? Zvuči li to samo dobro na papiru ili doista i u praksi može biti provedeno, jer mi vidimo skoro dva mjeseca od potresa, ogromnog potresa, dakle u Sisačko-moslavačkoj županiji, stvari se teško pomiču s mjesta.
Dobro, nije moguće vidjeti u dva mjeseca početak obnove, ali jeste neophodno vidjeti sve neophodne mjere, to znači što ljudi trebaju priložiti kada podnose zahtjev za obnovu. Kako će se vršiti ta obnova? Koja su sredstva osigurana za tu obnovu? To sve trebamo imati. Prema tome napravljeni su neki koraci jučer na sjednici vlade. Pratit ćemo svaki sljedeći korak jer ne želimo niti da se dolje ponavlja Zagreb, a kao što ne želimo niti da se Zagreb razvlači. Obnova i odmah nakon toga, odmah zajedno s tim zapravo, donošenje posebnog zakona, posebnog programa za ekonomsku, gospodarsku revitalizaciju toga područja. Obnovimo li kuće tim ljudima, a ne obnovimo njihova gospodarstva, ne dovedemo li ekonomske razvojne potencijale, obrte, manje firme, jače firme, tamo neće ostati nitko. Badava ćemo bacati novac za obnovu kuća i bilo bi poštenije da kažemo mi nemamo nikakvu namjeru, jer inače ćemo stvoriti situaciju kakvu smo imali od 95. pa do potresa. Dakle, paralelno s tim želimo vidjeti kao dio vladajuće većine, želimo vidjeti program, zakon obnove područja Sisačko-moslavačke i Karlovačke županije koje su stradali u potresu. Ne želimo više slušati objašnjenja da putevi nema ko te puteve popraviti. Ne želimo više slušati te objašnjenja da nema stočnog fonda pa Gavrilović mora kupovati meso u Rumunjskoj ili ne znam gdje drugdje po žnje kategoriji. Ne želimo više slušati da u Glini ne može doći netko ko će započeti neku vrstu proizvodnje gdje će ljudi moći raditi i njihova djeca opstati tamo i taj grad konačno početi izgledati kako valja. Kad sam čuo nešto što nisam znao, neovisno o tome koliko sam puta odlazio tamo, da u Glini, u javnim zgradama, stambenim zgradama, nakon Oluje, nakon 95. više ne rade centralna grijanja jer su one sposobljene. To je naprosto nedopustivo. I to se mora početi mijenjati. Tako je bivša država uradila početkom 61. godine. I konačno u roku od kratko vremena stvorila industriju, stvorila zapošljavanje, stvorila javne institucije. Pa to je svega 50 minuta vožnje od Zagreba. I nedopustivo je da mi ljude držimo u takvome stanju. Takva lijepa mjesta, takve lijepe gradove, takve prekrasne krajeve. Uostalom, reći ću to, povodom 200 godina rođenja Josipa Runjanina, povodom 130 godina ozvaničenja naše nacionalne himne, nedopustivo je i sramota da se grad u kojem je skladana i u kojem je praizvedena naša nacionalna himna i u kojem su ljudi hrvatske i srpske nacionalnosti se borili zajedno za slobodu tog naroda, ove države, da se drži u takvom stanju kakvom je držana svih ovih godina. Dakle, nemamo ni mjeseca više za nego čekanje, je potrebno, da. Tako je. Ali gospodine Pupovac, situacija na Baniji nije dobra godinama. Dakle, potres je sad samo osvijestio to loše stanje i kako ljudi tamo žive i da tamo praktički života više nema nego ima. I vi ste dio vlasti bili kroz ove godine često puta. Jeste li vi mogli više? Odnosno, a šta nam je jamac, odnosno garant sada da će se nešto nakon ovog potresa, kada ljudi još više odlaze, doista promijeniti? Da je neko imao uho, čuo bi to što smo govorili. I kad smo tražili da se ulaže u ta područja, kad smo se borili za programe koji će specijalno ići na ta područja koja su ratom devastirana, mnogi to nisu htjeli čuti. Ni u vladi, ali ni u javnosti. Kad smo zagovarali za ravnopravan tretman ljudi u zapošljavanju javnim poduzećima, nakon prvog razgovora o koaliciji s Andrejem Prekovićem, pa prvi mediji su rekli Pupovac traži da se zapošljava po ključu. Ne tražim, tražim da se svi ljudi jednako angažiraju. Prema tome, htio bih kazati, za to su odgovorni mnogi ljudi i mnoge vlade. I to je, nažalost, sistemsko stanje za dobar dio područja koje su ratom stradali. Da je stradala zapadna Slavonija, vidjeli bismo slično.
Da su stradali pojedini dijelovi Like, vidjeli bismo slično. Da je stradala Dalmatinska zagora, vidjeli bismo slično. Prema tome, ovo je lice i naličje nečega što postoji na dobrom dijelu naše zemlje, koje se moramo posvetiti. Država se mora angažirati. Ne može to prepustiti muci tih ljudi. Mora uložiti novac, jer taj novac niti je velik, niti je nedostupan. Ima ga. Samo što je tamo malo glasova. Tako je, da. Baš sam pa onda to malo koga zanima. Da, nije politički interesantno. Apsolutno nije politički. A onda još tamo žive i Srbi, pa onda neće za neke ljude. Nažalost, to isto moram reći. A mislite da to ima utjecaj da recimo Plenković nešto ne želi ili HDZ-ova vlada zato što tamo živi srpsko stanovništvo? Ne, to neću reći da ne želi Plenković. Ali, nažalost, mnogi ljudi su svjesno ili nesvjesno držali ta područja u takvom stanju zbog toga da se ljudi ne bi vraćali, zbog toga da se ne bi stvorio nekakav prosperitet pa da imovina dobije na cijeni. Naprosto je netko rekao, neka to stoji tako, doći će dan kad ćemo mi to početi uređivati. Dakle, smišljeno i planski. Budući da ste partner u HDZ-ovoj parlamentarnoj većini, hoće li vaša podrška HDZ-u ovisiti i o tome s koliko će se entuzijazma, odnosno konkretnih odluka i pomoći raditi na revitalizaciji Banije ili Banovine, evo kako god. Kako god, Banovine ili Banije. Dakle, što se nas tiče, ne samo Banija, nego cijela Hrvatska i Slavonija, i zapadna Slavonija, i istočna Slavonija. Mi želimo da se hrvatsko selo razvija. Mi želimo da se nađe kompromis dobrog odnosa između velikih kombinata i OPG-ova. Ne da sve ide velikim kombinatima, a da nam selo propadne. Ne da sve ide malima, pa da nam kombinati se ne razvijaju. Ali isto tako, želimo da država vodi određenu vrstu ekonomskog razvoja na područjima gdje bez države nema mogućnosti. Želimo vidjeti te razvojne programe. Želimo sudjelovati u izradi tih razvojnih programa. I za naše otoke. I za obalno zaleđe. I za tu prekrasnu Liku. Da, to sve što ste nabrali je doista problem, samo je problem već godinama i pitanje je li sad ovaj potres okidač da zaista se progleda i kaže ajmo ljudi tu nešto doista napraviti na svim ovim područjima. U pravu ste, kao što je bio okidač solidarnosti kod većine naših građana od Dubrovnika, Belog Manastira, Istre, Čakovca, Zadra koji su dolazili na područje Banije i bili solidarni bez limita, bez ograničenja. Tako sada naša država mora stvoriti mehanizam solidarnosti za razvoj tih područja koja nisu razvijena. Ne može sve odlaziti u razvijene krajeve. I europski novac odlazi u razvijene krajeve. I nacionalni novac odlazi u razvijene krajeve. Nešto se mora planski usmjeriti prema krajevima koji su nerazvijeni. Kako i to ne deceniju za deceniju, jer nećemo imati kome dati. To mora biti planski sređeno za godinu za godinom, da se izdvajaju sredstva koja će se rapidno nadoknađivati zaostalost, nerazvijenost tih područja i demografsko kolabiranje tih područja. Da, vidjet ćemo hoće li doista to biti tako. Evo i za sam kraj, budući da čekamo i početak stožera civilne zaštite, po vašoj ocjeni ovaj stožer ima li i dalje povjerenje građana? Vjerujete li vi osobno i dalje stožeru? Bilo je tu svakakvih odluka i popuštanja mjera i nepopuštanja i kašnjenja, ne kašnjenja. Evo kratko, kako biste rezimirali, vratit ću se opet na Milanovića, on kaže to je jedna grupa neizabranih ljudi koja nam trenutačno u ovoj pandemiji kroji živote, on je već više puta kritizirao stožer. Vjerujete li vi osobno stožeru? Pa što se tiče izabranih ljudi, čovjek koga upravo gledamo meni sa desne strane u ekranu je izabran jednako kao i predsjednik Milanović na neposrednim izborima od naroda. A riječ je o potpredsjedniku vlade, gospodinu Božinoviću, prema tome koji vodi taj stožer. Dobro, nije neposredno izabran da bude šef stožera, vjerojatno je na to mislio Milanović. Pa birala ga je vlada koju je izabrao Sabor, a Sabor je sastavljen od narodnih predstavnika koji su neposredno izabrani. Prema tome, ja bih tu priču ostavio po strani. Je li bilo rasprava opravdanih o stožeru? Bilo je. Je li bilo određenih nesnalaženja? Bilo je. Je li ih ima u drugim zemljama? Ima ih. Kako mi prolazimo u toj stvari? Ne prolazimo najlošije. Prema tome, da, ja bih volio da je bilo manje umrlih. To bi prvo volio. To bismo svi voljeli. Brojka je prešla 5000, nažalost. Ja bih volio da je bilo manje umrlih.
da su ljudi po bolnicama imali humanije mogućnosti liječenja. To sigurno. A što se tiče javno-zdravstvenog postupanja i što se tiče gubitaka koje su ljudi u gospodarstvu imali, tu država, nažalost, može koliko može. A toliko koliko može daje i davaće. Prema tome, mislim da je važno da izguramo ovo. Mislim da je važno da država sada osigura što je moguće više cjepiva i da što je moguće bolje organizira zdravstvo za procjepljivanje. Predsjednik Milanović svojim osobujnim govorom kaže da bi od Čečena naručio... Tako je, od čečenske mafije što više. Da, ne treba od čečenske mafije. Dovoljno da razgovara sa predstavnicima država koje proizvode to. Neovisno o tome da li pripadaju Evropskoj uniji, da li pripadaju Sjedinjenim Američkim Državama, da li pripadaju Rusiji ili pripadaju Kini. Prema tome, iz svih resursa je potrebno da se to učini. A onda je neophodno da sami stvorimo vlastite kapacitete za licenciranu proizvodnju toga cjepiva ili bilo kojeg drugog cjepiva. Da nam se ne dogodi ovakvo iskustvo kakvo imamo. Zato imamo državu i zato imamo vladu i vlada treba jasno pokazati da će to činiti. I ja ohrabrujem kao koalicijski partner vladu da nabavi cjepivo što je moguće prije i da se ne susteže kod toga. Da u interesu zdravlja naših građana to cjepivo dođe najkraćim mogućim putem do bolničkih ustanova, do ambulanti, to jest do ruku ljudi, do nadlaktica ljudi koje će biti primljeno u njihovo tijelo. Tako, jer to je jedino rješenje za ovu pandemiju. Gospodine Pupovac, puno vam hvala na ovom gostovanju u programu N1. Hvala i vama.